Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u i-nastavu hrvatskog jezika za srednje škole. Moje ime je Leda Franić-Draganić. U današnjoj video lekciji, u sklopu teme Ne prepisuj, piši, bavit ćemo se interpretacijom i analizom modernog romana. Konkretno, interpretirat ćemo i analizirati moderni roman Williama Goldinga Gospodar muha. Stoga ćete danas objasniti u čemu uživate dok čitate djelo, izraziti svoj literarni doživljaj, opisati univerzalne teme i predodžbe u književnim tekstovima različitog vremena i mjesta nastanka, analizirati povezanost književnog teksta s drugim tekstovima, opisati simboličku vrijednost književnog ili diskurzivnog teksta, analizirati sadržajna, izrazna i idejna obilježja ulomka iz teksta, te usporediti različite medijske tekstove. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, računalo s pristupom internetu i zapamtite da u svakom trenutku možete zaustaviti prezentaciju i prilagoditi je svojoj brzini rada. Za početak današnje video lekcije promotrite sljedeću reprodukciju. Zapišite asocijacije koje vama pobuđuje slika. Opišite atmosferu koju stvaraju motivi. Izdvojite motive koji su vam posebno zanimljivi. Uočite dominantne boje. Uočite emocije na licima likova. Pokušajte rekonstruirati priču koja je bila nadahnuće slikaru. Te zapišite slobodno i druge svoje refleksije. Riječ je o slici Teodora Jerichoa Splav meduze. Slika je nastala prema istinitom događaju. Naime, 1816. godine francuska fregata Meduza udarila je u greben na zapadnoafričkoj obali. Kapetan i njegovi oficiri ukrcali su se na 6 čamaca za spašavanje, a ostatak posade, od njih 149, ukrcali su na improvizirani drveni splav, koji su vezali za svoje čamce za spašavanje, da bi ih kasnije otkačili i napustili. Sljedećih 13 dana splav meduze plutao je oceanom, no od čudi oceana bile su strašnije samo tihe bure i lavine koje su se valjale u svakom od putnika. U borbi za goli život međusobno su se sukobljavali, tukli, ubijali i jeli. Poslije 17 dana na daskama splavi ostalo je tek 15 preživjelih putnika. A najviše stravičnih scena odvijalo se noću. Pa je prema tome skovan termin night terror ili strah od mraka. Prepoznajte u zadanim ulomcima strah od mraka. Reci nam, kakva je to zmija? Veli da je to neka zvijer. Zvijer? Slično zmiji. Isto tako velika. On ju je vidio svojim očima. Gdje? U šumi. Neki zalutali povjetarac ili možda sunce što je zašlo donese malo svježine po drveće. Dječaci to osjete i promeškolje se. Ne može biti nikakve zvijeri ni velike zmije na ovako malom otoku, dobrostivo mu objasni Ralf. Njih ima samo u velikim zemljama kao što su Afrika i Indija. Nastane žamor i ozbiljno kimanje glavama. On veli da je zvijer došla po mraku. Ovo je ulomak iz romana Gospodar muha Williama Goldinga. I u sljedećim ulomcima iz istoga romana prepoznajte strah od mraka. Valjda si i ti već primijetio. Jack odloži koplje i čučne. Što da sam primijetio? Pa da se boje. Opet legne na leđa i zagleda se u Jackovo srdito, prljavo lice. Valjda si primijetio kako stoje stvari. Dečki svašta sanjaju, i to glasno. Nisi se noću budio? Jack odmahne glavom. Govore i vrište u snu. Malci, pa čak i oni stariji. Baš kao da s ovim otokom nešto nije u redu.
Kako se ti zoveš? Phil. Za svoje godine bio je to samouvjeren dječarac. Ispružio je ruke i prigrlio školjku kao Ralph, gledajući okupljene dječake ne bi li privukao njihovu pozornost prije nego što će progovoriti. Noća sam nešto sanjao, nešto grozno. Borio sam se s nečim. Bio sam sam vani pred kućicom i borio sam se s nečim, s onim povijušama što rastu na drveću. Onda sam se prepao i probudio. I bio sam stvarno pred kućicom u mraku sam, a onih povijuša nije bilo. Protumačite riječi autora romana. Izbor teme je pokušaj da se uđe u trag nedostacima društva slijedeći nedostatke ljudske prirode. Pouka priče je u tome da oblik društvene zajednice nužno mora ovisiti o etičkoj prirodi pojedinca, a ne o etičkoj prirodi političkog sustava, ma koliko ta priroda bila logična ili vrijedna poštovanja. Pokušajte na osnovi prikazanih motiva rekonstruirati priču romana, tako da ćete motive rasporediti prema redoslijedu pojavljivanja u dijelu. Prepoznajte kronologiju događaja. Prvi motiv koji se javlja je motiv plaže pustoga otoka na kojem se našla skupina dječaka. Drugi motiv je vrlo bitan motiv školjke. Treći motiv je motiv okupljanja dječaka. A četvrti motiv je motiv zbora. Peti motiv je izbor vođe. Šesti motiv je strah od mraka, pojava zvijeri. Sedmi motiv je motiv vatre koju su dječaci palili kako bi privukli pozornost brodova. Osmi motiv je motiv svinje, a deveti motiv je motiv spasa. Sve te motive povezuje motiv gospodara muha koji se neprestano ponavlja i pojavljuje u romanu. Izdvojite likove romana. To su Ralph, Jack, Pajcek, Simon, Sam, Erik, a sve ih povezuje lik gospodara muha koji je ujedno i glavni lik romana. Pročitajte ulomak i napišite bilješke slijedeći smjernice u desnom stupcu. Hajdemo glasati. Hajdemo, glasajmo za vođu. Hajdemo glasati. Ova igra s glasanjem bila je gotovo isto tako zabavna kao i školjka. Jack se usprotivio glasanju, ali su se bučni zahtjevi za glasanjem pretvorili iz opće želje u izglasavanje Ralfa za vođu. Nijedan od dječaka ne bi znao navesti pravi razlog za to. Ono malo iskazane pameti pripadalo je Pajceku, a najprirodniji je vođa među njima bio Jack. Ali Ralf se izdvajao, onako sjedeći od svih njih nekakvom mirnoćom. Posrijedi je bio njegov stas i privlačna vanština. Pa ipak možda je najnejasnije, a najmoćnije djelovala ona njegova školjka. On ih je sazvao trubljenjem i dočekao ih sjedeći s tim krhkim predmetom na koljenima. On je zaista bio nešto posebno. Ovoga sa školjkom, Ralfa, Ralfa, neka bude vođa taj što trubi tom, nazovi trubom. Ralf podigne ruku ne bi li ih utišao. Dobro, tko od vas hoće Jacka za vođu? Sumorno i poslušno, članovi zbora dignu ruke. A tko hoće mene? Svi osim članova zbora i Pajceka odmah su digli ruke. Na kraju i Pajcek nezadovoljno digne ruku. Ralf je brojio glasove. Znači da sam ja vođa. Evo smjernica. Objasnite kako je Ralf izabran za vođu. Izdvojite karakteristike Ralfa kao vođe. Izdvojite karakteristike Jacka kao vođe. Zauzmite stav tko je bolji vođa, Ralph, Jack ili bi najbolje bio netko treći. Objasnite zašto dječaci ipak napuštaju Ralfa i pridružuju se Jacku. Napominjem da možete zaustaviti prezentaciju kako biste imali dovoljno vremena za rješavanje zadatka. Pročitajte ulomke i napišite bilješke slijedeći smjernice u desnom stupcu. Nastavi govoriti u tišini na krilima svoga trijumfa. Još nešto. Možemo i pomoći ljudima da nas nađu.
Ako koji brod naiđe pokraj otoka, možda nas neće ni primijetiti. Zato se mora na vrhu brda nalaziti dim. Moramo naložiti vatru. Moramo odrediti dečke koji će se brinuti o vatri. Svakog bi dana mogao naići koji brod. Tu mahne rukom na napetu žicu obzora. Pa ako opaze signal, doći će po nas. I još nešto. Moramo donijeti još neke propise. Trebamo pravila i trebamo ih se pridržavati. Najzad, pa nismo divljaci. Pajcak se ražesti i reče, ja držim školjku i sad me slušajte. Najprije je trebalo izgraditi sklonište dolje na obali. Noćas je tamo bilo prilično hladno. Gotovo su cijelog dana nešto žvakali. Brali voće gdje god su ga mogli dohvatiti. A da nisu mnogo pazili je li voće zrelo i dobro. U mraku su se strašno bojali i pribijali se jedan uz drugoga. Osim što su jeli i spavali, nalazili su vremena za igru, besciljnu i beznačajnu, u bijelom pijesku uz ljeskavu vodu. Pročitajte smjernice. Objasnite kako djeca preživljavaju na otoku. Objasnite zašto je bilo važno održavati vatru na otoku. Iskažite stav zašto je, unatoč svim uvjetima za preživljavanje, ipak došlo do raspada zajednice preživjele djece. Pročitajte ulomke i napišite bilješke sljedeći smjernice u desnom stupcu. Ja sam vođa i morao si učiniti ono što sam zapovjedio. Vi samo pričate, a ne znate ni kućice sagraditi. A onda odete u lov i pustite vatru da se ugasi. Okrene se od njih i načas ušuti. Onda opet ponovi strastvenim glasom. Prošao je jedan brod. Čekajte malo. Mislim, tko je sagradio sve tri kolibice? Svi smo mi zajedno sagradili onu prvu. Četvorica nas sagradili smo drugu. A ja i Simon sagradili smo sami onu tamo zadnju. Zato i jest onako klimava. Ne, nemojte se smijati. Ta će se kolibica možda i srušiti ako opet udari kiša. Ja i moji lovci udarili smo tabor tamo na obali uz onu ravnu stijenu. Idemo u lov, gostimo se i dobro zabavljamo. Ako želite pristupiti mom plemenu, dođite k nama. Možda ću vas i primiti u naše redove, a možda i neću. Ušuti i pogleda oko sebe. Iza svoje maske od ratničkih boja nije se više nimalo sramio ni snebivao. Mogao je svakoga slobodno pogledati u oči. Namazani dječaci osjete koliko su drugčiji od Sema i Erika. Osjete moć u svojim rukama. Nevješto i nervozno obore blizance. Jack je znao što radi. Znao je da će ih Ralph htjeti spasiti. Koplje u njegovim rukama zazuji, a Ralph jedva odbije udarac. Tamo iza njih, pleme i blizanci valjali su se i previjali na zemlji. Pajcik je opet čučnuo. Blizanci su začuđeno ležali, a pleme je stajalo oko njih. Jack se okrene Ralphu i procijedi kroz zube. Kužiš? Rade sve što ja hoću. Pročitajte smjernice. Uočite kako se odnosi među djecom mijenjaju prolaskom vremena. Uočite i argumentirajte kako se mijenja odnos djece prema pajceku. Uočite kako se civilizirani odnosi i osjećaj altruizma mijenjaju na otoku. Te protumačite zašto dolazi do nesloge među dječacima. Nakon prodornog zvuka školjke, glas mu je zvučao kao šapat. Ponovno prisloni školjku na usta, duboko udahne i još jednom puhne. Opet se razlegne na isti zvuk, a onda on čvršće pritisne usta na školjku i zvuk se povisi za čitavu oktavu. Zaori još prodornije nego prije. Školjka zanijemi, sjajeći se kao slonovska kljova. Ralphu je lice potamnjalo od napora, a zrak se nad cijelim otokom prolama od ptičje graje i brojnih odjeka. Kladim se da se ovo nadaleko čuje. Podigne školjku s koljena i pogleda oko sebe lica isprugana suncem. Ovdje nema odraslih. Morat ćemo se brinuti sami za sebe.
Dječaci su se zagrajali i opet umuknuli. I još nešto. Ne možemo svi govoriti u isti mah. Morat ćemo podizati ruku, kao u školi. Držao je školjku ispred sebe i obilazio pogledom skup. Onda ću ja onome tko digne ruku dati školjku. Školjku? Da, dat ću ovu školjku onome tko poželi govoriti sljedeći. I držat će je do govori. Stijena okrzne pajceka od brade do koljena, a školjka se razbije na 1000 bijelih komadića i zauvijek propadne. Pajcek nije imao kad ni jauknuti. Odletio je od stijene na stranu i prevrnuo se u zraku. Stijena je 2 puta skočila i izgubila se u šumi. Pajcek je tresnuo 12 metara dalje na leđa, na 4. crvenu hridu moru. Ovaj put je zavladao posvemašnji muk. Ralf uobličio usnama riječ, ali ni glasa ne izusti. Iznenada se Jack izdvoji iz plemena i divljački zaurla. Jeste li vidjeli? Jeste li vidjeli? Eto što vas sve čeka. Nema sa mnom šale. Eto vam sad plemena. Nema više školjke. Napišite bilješke sljedeće smjernice u desnom stupcu. Objasnite važnost motiva školjke u dijelu. Zamijetite važnost školjke u uspostavljanju civiliziranih odnosa. Protumačite što znači uništenje školjke u dijelu. Objasnite kako je došlo do smaknuća Simona i Pajceka, te protumačite što predstavlja njihovo pogubljenje u dijelu. Ti si glup, dečkić, reče gospodar Muha. Običan, neuk i glup dečkić. Simon okrene na tečeni jezik, ali ne izusti ni riječi. Ne slažeš se sa mnom? Priupita ga gospodar Muha. Zar nisi ti običan, neuk i glup dečkić? Simon mu odgovori istim nijemim jezikom. Simon ovlaš digne glavu. Nije mogao odvojiti pogleda od gospodara Muha, koji je lebdio u zraku pred njim. Što radiš ovdje sam? Zar me se ne bojiš? Simon odmahne glavom. Ovdje nema nikog da ti pomogne. Samo ja. A ja sam zvijer. Svinjska glava na kolcu. A zamisli, vi ste mislili da biste mogli zvijer uloviti i ubiti, odvrati glava. Časak dva, šuma i sva ona jedva raspoznatljiva mjesta odjekivali su od urnebesnog smijeha. A ti si znao, jeli, da sam ja dio vas, da sam vam blizak, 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 da sam ja kriv što vam sve ide naopako, da sve ide ovako kako ide. Ja znam da nema zvijeri, s panđama i svim ostalim, mislim, ali znadem da nema ni straha. Načas zašuti. Osim ako se... Ralf se promeškolji. Što osim ako se? Osim ako se ne bojimo jedni drugih. Jack progovori šaptom. Podignite svinju. Maurice i Robert zgrabe zaklanju svinju, podignu je i ostanu stajati spremni za polazak. Stajali su usred tišine nad sasušenom krvlju i iznenada se kradom osvrnuli oko sebe. Jack glasno progovori. Ovu glavu ostavljamo zvijeri. Na dar. Tišina prihvati dar i zastraši ih. Svinjska je glava ostala ondje, mutnih očiju, ovlaš nacerena, među zubima crnjela joj se krv. Protumačite. Tko je gospodar muha? Uočite i objasnite. Alegorično značenje romana. Modernost teme u romanu. Naslov dijela. Simboliku školjke, vatre, maski, zvijeri. Dualnost civilizacije divljaštva prikazana u romanu te dualnost čovjekove prirode. Pomoću riječnika otkrite značenje pojmova utopija, utopijska književnost, distopija, distopijska književnost. Ukoliko kliknete na pridjev distopijska, otvorit će vam se dokument s mogućim rješenjima. A na poveznici bit.ly distopija pronaći ćete kratki video o toj temi. Usporedite svoje bilješke i zaključite. Utopija je zamisao o idealnom društvu.
Distopija je prikazivanje problematiziranja društva koje je nepoželjno i nehumano. Stoga, utopijska književnost tematizira idealno društvo, dok distopijska književnost tematizira distopijsko društvo te predstavlja kritiku sadašnjeg društva. Prisjetite se primjera iz književnosti koje predstavlja utopijsku književnost. Naravno, Dubravka Ivana Gundulića. Kako biste procijenili usvojenost, izdvojite 5 važnih spoznaja o distopijskoj književnosti i romanu Gospodar muha. Slijedi izbor za vaš samostalan rad. Prvo, istražite i zapišite 3 dodatna primjera distopijskog romana. Drugo, protumačite koliko bi se radnja romana razlikovala da su preživjeli bile djevojčice ili dječaci i djevojčice. Treće, pripremite argumente kojima ćete obraniti stav da se ljudi rađaju dobri, a da ih društvo kvari. I četvrto, pripremite argumente kojima ćete obraniti stav da se ljudi rađaju zli, a da ih društvo kultivira i drži pod kontrolom.